Prvá konstituirajuća sjednica općinskog vijeća Čapljina nije prošla uspješno, jer dogovor oko kandidata za predsjednika općinskog vijeća nije postignut. Petar Jurešić, predsjednik povjerenstva za izbor i imenovanja, za predsjednika općinskog vijeća je predložio Amira Šatora iz koalicije SDA-SBB, dok je ta ista koalicija predložila Inela Šeitanića. Nažalost, evo nismo danas izabrali predsjedatelja općinskog vijeća. On po zakonu dolazi iz reda Bošnjaka, no kako se koalicija SDA-SBB nije uspjela dogovoriti oko kandidata, danas nismo izabrali predsjedatelja. Dosadašnji predsjednik općinskog vijeća, a sadašnji vijećnik Inel Šeitanić, rekao je kako je problem bio u prijedlogu povjerenstva za izbor i imenovanja. Komisija za izbor i imenovanje dobila prijedlog vjerojatno od strane ljudi iz HDZ-a. Jedan prijedlog, a drugi prijedlog je preložila koalicija SDA-SBB i onda zbog usaglašavanja mislim ne bi bilo fair da HDZ bira predsjednika vijeća. Istog razloga su povučene oba dva prijedloga iz dnevnog reda. To je naravno prije svega njihov problem. Evo ja kao predsjednik općinskog odbora HDZ, BiH mogu reći to da očekujemo od koalicije da oni riješe taj problem. Onog kandidata kojeg oni predlože mi ćemo usvojiti. Sve ostale točke dnevnog reda odrađene su kako je i planirano. Za dopredsjednika je većinom vijećničkih glasova izabran Pero Knežević iz reda HDZ-a BiH, te su formirani odbori u općinskom vijeću koji su jednoglasno prihvaćeni. Izbor novog predsjednika općinskog vijeća očekuje se na idućoj sjednici, a vrijeme održavanja sjednice još uvijek nije poznato.